Evo danas 30.7.2017. godine u Novoj Biloj po prvi put u povijesti da se na ovom prostoru organizira ovakav vid sportskih natjecanja, u stvari to je rally, ocjenska vožnja spretnosti. Danas su nam prisutni ovdje vozači cijele Bosne i Hercegovine i natječu se za prvenstvo Bosne i Hercegovine. Znači, boduju se u svim klasama i konačni rezultat bit će zbrojen na kraju godine kada će se znati konačni pobjednik u svim klasama u ovoj disciplini. Ovdje u Novoj Biloj, kao što vidite na samom startu, da je posjećenost već poprilično dosta što se tiče vozača, a i gledatelja, no stvari koje su veoma bitne da se ovakve stvari i u budućnosti mogu dešavati na ovim prostorima, jer smo ovaj vid sporta totalno zanemarili. Što se tiče prijatelja kluba koji je organizator ovog natjecanja, to je Autoklub Mladost iz Novog Travnika, u velikoj mjeri su se odazvali prijatelji kluba, znači gospodarstvenici ovdje iz Nove Bile, Novog Travnika, Travnika i tako dalje. Ima ih dosta da ih ne nabrajamo. U principu ovdje na parkingu MLM Transporti zajedno sa T-Oilom i Autokućom Matošević, testing centrom i ostalim sponzorima, mi smo uspjeli prirediti ovakvu manifestaciju u Novoj Biloj. Hoće li ovo postati tradicionalno? Pa ovisno o domaćinu i posjećenosti, odnosno o samom načinu izvora finansiranja ovakvih sportova, ja smatram da bi to moglo ići u daljnjim godinama da postane tradicionalno, no međutim, kažem, sve ovisi od vlasti, grada, ljudi i posjećenosti ovog spektakla. Ovaj je stalo malo prije. Dok stvari stanju pa se vi popite.